Sretan rođendan Luki Modriću. Kapetan hrvatske nogometne reprezentacije rođen je na današnji dan 85. godine. Najveća mu je želja, kaže, igrati za Hrvatsku. Modrić je kapetan iz španjolskog Real Madrida, a mnogi ga smatraju jednim od najboljih nogometaša na svijetu. Potvrđuju to i brojne nagrade, pa tako i Zlatna lopta 2018. godine. Tada je na svjetskom prvenstvu u Rusiji proglašen najboljim nogometašem. Time je postao prvi igrač od 2008. koji je osvojio Zlatnu loptu umjesto Messija ili Ronalda. Modrić je odigrao sve utakmice hrvatske reprezentacije u Rusiji, gdje je Hrvatska osvojila srebro. Ukupno je odigrao 694 minute, najviše od svih igrača. Odrastao je u Modrićima, otkuda je obitelj morala pobjeći u Zadar uslijed ratnih stradanja. Luka je iz skromne, radišne obitelji, a te vrijednosti prenio i u nogometni svijet. Osim što je jedan od najboljih igrača svijeta, ljudi ga posebno vole zbog njegove poniznosti i jednostavnosti.